Jeste li ikada gledali Pepu Praščić i osjetili da nešto nije u redu? Primjećujemo animacijske pogreške skrivene pred našim očima, poput epizode Školski projekt. Kad mama Praščić odgovori Suzi, pogledajte ove tipke. Usredotočite se na ovu narančastu, jer kad scena prijeđe sa Suzi na mamu Praščić, tipke na telefonu se zamijene. Narančasta tipka je prije bila lijevo, sada je desno. U epizodi Pepa i Đorđe posjećuju ured tate Praščića. Pogledajte stol tete Praščića i obratite pažnju na njegov položaj, jer će se uskoro dogoditi nešto čarobno kad tata Praščić priđe stolu. Njegova se lokacija potpuno promijenila. Ranije je stol bio postavljen na sredini sobe, ali sada se nalazi uz zid s pločom iza njega. U brlogovima Pepa i Jurica se igraju u kućici na drvetu s prijateljima, ali scena ima mnogo čudnih grešaka. Prvo, dobro pogledaj Rebeku. Izgleda normalno, ali pri ulasku u kućicu na drvetu, na trenutak mu se iznenada pojavi blato na licu. Odakle je to došlo? Kad Rebeka ulazi u kućicu na drvetu, njezine uši prolaze kroz zid. Ali to nije sve. Kad Pedro i Deni dođu, grana na kojoj je Peper čarobno se produži. Kako je to moguće? Kasnije, dok Pepa gura Đorđa iz kućice, njegov nos prolazi kroz Rebekino lice, a kad Rebeka izvede Richarda, njegove uši prolaze kroz zid. U epizodi Polin izlet brodom, djed vodi Pepu, Đorđa i papigu Poli na izlet jedrilicom te pokreće svoj brod povlačenjem ručice. Ali čekaj, ovdje je greška. Pogledaj ručicu ovdje i vratimo se malo unatrag, kao što ovdje možemo vidjeti. Malo prije nije bilo ručice na brodu, a sada se iznenada pojavila. Epizoda Super krumpir puna je grešaka. Pogledaj stol iza gospođe Gazel. Tamo su igračke, a nakon nekoliko sekundi pojavljuju se 2 knjige. Kasnije, gospodin Krumpir zapne u autu, a Super krumpir dolazi ga spasiti. Zatim koristi super snagu i uklanja stakleni krov auta. Pogreška je što gospodin Krumpir izlazi iz auta kroz stakleni krov prije nego što poklopac potpuno ukloni. To je protivno fizici. Gospodin Krumpir je ovdje pravi superheroj. Tata Praščić prima pismo da mora na poslovni put testirati važan beton tijekom dugog putovanja vlakom. Pepa, mama i Đorđe svi odluče poći s tatom i uživati u vožnji vlakom. Obitelj Praščić odlazi na stanicu i čeka vlak. Kada stigne, sjednu na svoja mjesta. Pogledajte pažljivo. Na udaljenom prikazu vlaka vidimo da mačka sjedi jedno sjedalo iza obitelji Praščić. Problem je što se ista mačka vidi kako čeka izvan vlaka kad on stigne na odredište. Isti lik je istovremeno unutar i izvan vlaka. U epizodi Kokoši Bake Pig, Pepa i George odlaze kući svojim djedu i baki, a kada stignu, baka Pig pokazuje Pepi i Georgeu njihovu sobu. Da, jesi li primijetio nešto čudno? Pepa i George spuštaju kovčeg na pod i skaču po krevetu. Oba kovčega su na podu. Ali greška je u tome što nekoliko sekundi kasnije kovčezi čarobno nestaju. Sada za ovu sljedeću grešku pustit ćemo vam isječak da vidite možete li uočiti grešku. Ova će sjemena izrasti u prekrasno cvijeće. Jeste li primijetili? Dok djedica Praščić govori o sjemenkama, obratite pažnju na kantu za zalijevanje. Kad scena zoomira sjemenke, vraća se na početni položaj. Pogledajte kantu za zalijevanje. Položaj joj se mijenja između kadrova, a ima i drugih smiješnih pogrešaka. U ovoj epizodi pogledajte djedicu Praščića kako prkosi gravitaciji držeći kutiju na neobičan način. Sva sjemena bi trebala ispasti odjednom, ali ovdje ispadaju jedno po jedno. Prije je kutija bila puna, a čim je prvo sjeme ispalo, napola se ispraznila. Nakon nekoliko sekundi, kutija je opet puna sjemena. Je li ovo beskonačna greška sa sjemenkama? I zadnja greška u epizodi je čudna. Kad djed Praščić tjera ptice, njegova ruka prelazi preko Pepinog lica. Pepino lice sad ima ruku koja izrasta iz njega. Epizoda Prirodna staza puna je grešaka. Pustit ćemo vam 2 scene. Ako možete uočiti pogrešku, samo se usredotočite na tatu Praska, jer pogreška ima veze s njim, s tatom. Što ćemo vidjeti na selu? Početak je staze kroz prirodu. Stigli smo. Jeste li primijetili? U prvoj sceni tata Prase nema ruksak, a u drugoj ga ima. Koji usput nema na ramenice dok je zalijepljen za leđa. One se pojave tek kad iskoči iz auta. Navikli smo ih gledati kako skaču iz auta,
ali sad skaču sa stražnjeg na prednji dio. Ovo je već viša razina. I također se vrata zgodno sama zatvaraju. Najzanimljivije je zašto otvaraju vrata ako i onako iskaču iz auta. U epizodi Nestanak struje, Peppa i George plešu u dnevnoj sobi. Pogledaj lampu. Lampa se kasnije više nije pojavljivala. Dodali su je zbog radnje. Ovo također može uključivati i činjenicu da su u ovoj epizodi dodali gumb na televizor samo zato da bi ga Peppa kasnije mogla pritisnuti. Nekoliko sekundi kasnije, scena prelazi na mamu svinju na poslu. Ni ova soba nije imala tu lampu. Dodali su je samo za scenu. Računalo se samo ugasilo. Što je to škripava struja? Jesi li nešto primijetio? Nestao je tatin usisavač. Prije je ovo bila ostava, a u ovoj epizodi postala je podrum. Epizoda Savršen dan, unatoč imenu, nije savršena jer smo primijetili nekoliko animacijskih pogrešaka. Peppa i obitelj idu u trgovački centar kako bi mama svinja imala savršen dan. I baš kad svinjska obitelj ulazi u spa centar gospođice Zec, možemo vidjeti da je i gospodin Bik u spa centru gdje prima masažu. Peppa, Jurica i tata svinja izlaze iz spa centra i istražuju trgovački centar. Dok prolaze kraj trgovine porculanom, u njoj vide gospodina Bika. Malo prije je bio u spa centru na masaži. Je li se teleportirao? I to nije sve. Peppa u trgovačkom centru susreće Suzy i odluče napraviti smiješne slike u fotokabini. Ako pažljivo pogledamo, vidimo slike s obje strane fotokabine, ali nakon što izađu, slika više nema. Ranije smo vidjeli obje slike s obje strane kabine, ali u ovoj epizodi postoji još jedna greška. Nakon savršenog dana, obitelj Praščić izlazi iz trgovačkog centra i na ulazu primjećujemo 3 simbola s obje strane vrata. Prije je pri ulasku obitelji Praščić u trgovački centar s lijeve strane bilo 4 simbola, a ne 3. U epizodi Zubar, kada dr. Slon razgovara s Peppom, ako pogledamo iza njega, nema ničega, samo običan zid. U sljedećem kadru, kamera se približi i pojavi se umivaonik. Nekoliko scena kasnije, iza Georgea su mama i tata Praščić. Kad se kamera približi, oni nestaju, a umjesto njih pojavljuje se stroj s vodom. Pogledajte i položaj slike, nalazi se blizu stolice. Do kraja epizode, slika se odmaknula od stolice kao da je vraćena unatrag. U sceni gdje gospodin Slon treba pregledati Georgeove zube, možemo primijetiti da u čaši ima malo tekućine za ispiranje usta. Kad George sjedne na stolicu, čaša je prazna. Nakon nekoliko sekundi, tekućina za ispiranje usta opet je u čaši. Ovo su greške u animaciji Peppa Praščića koje ste možda propustili. Ako ste primijetili još nešto, javite nam i vidimo se u sljedećem videu.